Poštovane kolegice i kolege, draga publiko, veliko mi je zadovoljstvo u ime Uprave Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti najaviti našu današnju predavačicu, kolegicu Sanju Holjevac iz Zavoda Akademijinog u Rijeci i temu njezinog predavanja koje ćemo onda u nastavku poslušati. Ja vjerujem da vas većina kolegicu i njezin opus dobro pozna, ali ipak i reda radi, a i za one koji su možda došli ipak da nisu toliko s time upoznati, samo nekoliko biografskih riječi. Uvodno, kolegica Holjevac rođena je u Rijeci, ondje se školovala i diplomirala na studiju hrvatskog jezika i književnosti, također magistrirala i doktorirala temom hrvatski jezik u izdanjima Riječke tiskare Karlecki, znači srodnom temom ovoj o kojoj će nam danas govoriti, s tim što će danas njezin pristup biti više kulturološki, a tada je bio baš jezični. Zaposlena je nakon toga u Zavodu za povijesne i društvene znanosti HAZU, u kojem i danas radi, i od 2008. je i upraviteljica. Dakle, u središtu njezinog znanstvenog interesa je hrvatska pisana baština, latinična i glagoljična, i tom se temom bavila u istraživanjima koja su se provodila, naravno kao i kod svih nas, najviše vlastitim trudom i marom, ali i poduprta od strane Ministarstva znanosti Republike Hrvatske, također i u okviru hrvatsko-slovenske bilateralne znanstvene suradnje. Objavila je jednu autorsku i 2 uredničke knjige i stvarno obilje znanstvenih i stručnih radova. Isto tako, to je baš onako pravi aktivni znanstvenik sa velikom aktivnošću i na skupovima i u drugim projektima, također i na izdavačkom planu kao tajnica i članica uredništva časopisa koji izdaje njezin zavod Problemi sjevernog Jadrana. Osim u sklopu Akademijinog zavoda, kolegica predaje na kroatistici, odsjeku za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci i na doktorskom studiju ondje. Dobitnica je nagrade Grada Zagreba 21. kao članica radne skupine projektnog tima projekta Povijest hrvatskog jezika od srednjeg vijeka do 21. stoljeća. Danas će nam dakle predavati o temi kojim se već dugo bavi, a posebno mi se čini zgodno, mislim da je većina vas primijetila, ali ako neko nije, da je naša knjižnica sa upraviteljicom gospođom Runjak pripremila jednu prigodnu izložbicu izdanja te tiskare koje imamo u našoj akademijinoj knjižnici. Dakle, jako važna tiskara, osnovana još u vrijeme Marije Terezije i djelovala je skoro 100 godina. Starija, dakle, od one znamenite Gajeve koju mi nekako smatramo jako važnom za početke kulture i znanosti u Hrvatskoj, sa vrlo raznolikom, što je opet specifičnost sredine u kojoj je nastala, vrlo raznolikom produkcijom na različitim jezicima, jel? To je ta slika Rijeke onoga vremena. Evo. Ja o tome ne bih naravno duljila, bilo bi bespredmetno pred jedno krasno predavanje koje vas čeka i evo pozivam onda kolegicu da preuzme riječ i hvala vam što ste se odazvali pozivu da sudjelujete u ciklusu Znanost u žarištu. Najljepša hvala akademkinji Lonza na ovoj lijepoj najavi, a posebice i na tome što je u suradnji s akademikom Šlausom pokrenula ovaj ciklus predavanja Znanost u žarištu, kojim smo dobili priliku evo i na jedan popularan način pokazati javnosti čime se bavimo u okviru našega znanstveno-istraživačkog rada u akademijinim
znanstveno-istraživačkim i drugim jedinicama. I evo, odnedavno je taj ciklus predavanja iz zgrade Knjižnice Akademije u Zagrebu, evo, krenuo i po drugim gradovima gdje Akademija ima znanstveno-istraživačke jedinice, pa vjerujemo da će i tamo imati vrlo lijep odaziv i hvala vam još jednom na tome. A svima vama, poštovane kolegice i kolege, poštovani gosti i slušatelji, zahvaljujem što ste došli na današnje predavanje kojemu je cilj prikazati vam jedan dio povijesti grada u kojem sam rođena, školovala i u kojemu radim, dakle grada Rijeke. Jedan dio koji je višestruko obilježio njezin život od konca 18. stoljeća nadalje i vrlo je zanimljiv za različita istraživanja, različite segmente povijesti. Ja ću se ovdje dotaknuti samo jednoga dijela priče. Dakle, tema je mojega predavanja Tiskara Karletski u Rijeci i njezina izdanja. I prije no što krenem u samu bit, red je podsjetiti na dosadašnja istraživanja. Naime, rad je te tiskare predmetom istraživanja znanstvenika i stručnjaka još od druge polovice 19. stoljeća, kada je njezina izdanja uočio Ivan Kukuljević-Sakcinski i uključio ih u bibliografiju hrvatsku iz 1860. A osobito su poslije uslijedila sustavnija istraživanja, rezultat kojih je više bibliografija njezinih izdanja. Jedna je od njih ona romanistice Klare Zolnay iz 1932. godine, koja je zapravo u svojoj bibliografiji dala pregled, ali samo izdanja na talijanskome jeziku, koji su nastali u to vrijeme na području Ugarske, a onda je u to uključena i produkcija Tiskare Karletski na talijanskom jeziku. Ona koja je najvažnija bibliografija kada su u pitanju izdanja na hrvatskom jeziku jest dakako poznata bibliografija Tatjane Blažeković Fluminenzija Croatica iz 1953. godine, objavljena u onoj poznatoj ediciji, akademijinoj ediciji, i poslije neki drugi radovi Tatjane Blažeković, i oni su zapravo i danas temelj i polazište za istraživanje hrvatskog korpusa izdanja Tiskare Karletski. Tiskarom Karletski bavilo se poslije i nekoliko drugih istraživača, a u 20. stoljeću, dakle u suvremeno doba, posebice se tom tiskarom i drugim tiskarama u Rijeci u 19. stoljeću bavio istraživač riječke kulturne povijesti dr. Irvin Lukežić. U novije doba tim se istraživanjima bavim i sama, i ono što je bitno primijetiti jest da se korpus dosad poznatih publikacija otisnutih u toj tiskari zapravo stalno nadopunjuje. U ovo novije vrijeme on je jasno nadopunjen i zbog činjenice što nam je sada digitalizacija građe omogućila da uočimo neka izdanja iz brojnih knjižnica i arhiva koji nam prije nisu bili dostupni i koje prijašnji istraživači zbog načina na koji su oni istraživali jednostavno nisu ni mogli uočiti. Gospodarski razvoj Rijeke od 18. stoljeća nadalje, potaknut proglašenjem Rijeke slobodnom lukom 1719. godine, a zatim i drugim mjerama habsburških vladara koje su poticale razvoj trgovine, pomorstva i dolazak u grad stranih trgovaca, obrtnika i intelektualaca, značio je i razvoj građanskog društva te kulturni napredak grada koji se očitovao i u sve većoj potrebi za knjigom i pisanom riječju. Taj duh novoga vremena i svekolikoga razvoja grada Rijeke, koji je potaknut zapravo tim mjerama habsburških vladara, kao plodno je tlo za otvaranje
tiskare prepoznao Čeh Lovro Laurentius Aloysius Karlecki. Naime, habsburški su vladari, nakon što su proglasili Rijeku slobodnom lukom, poticali dolazak stranaca kako bi se grad svekoliko razvijao, dakle i u manufakturnom i u industrijskom, ali i u kulturnome pogledu. Čeh Lovro Karlecki je uz dopuštenje poglavarstva Velikoga vijeća grada Rijeke osnovao tiskaru. Dopuštenje je izdano 24. srpnja 1779. godine i taj se dokument čuva u Državnom arhivu u Rijeci. I taj je trenutak zapravo jedan od ključnih događaja u ukupnoj kulturnoj povijesti grada Rijeke koji se dalekosežno odrazio na njezin daljnji razvoj. Naime, osnutak je te tiskare uslijedio pa više od 2 stoljeća nakon što je u Rijeci djelovala 1530. u 6 mjeseci 1530. 1531. godine ona poznata glagoljska tiskara Šimuna Kožičića Benje. Znači, koliko znamo, od tada pa sve do osnutka tiskare Karlecki Rijeka nije imala tiskare. Bio je jedan pokušaj u 17. stoljeću trsatskoga Franjevca, gvardijana i obnovitelja Trsatskoga samostana, inače i povjesničara, Franje Glavinića, rodom iz Istarskoga Dvigrada, a podrijetlom, kako je sam govorio, iz Glamoča bosanskoga, da dopremi u Rijeku tiskarska slova protestantske tiskare iz Uraha, što je on svojim nastojanjima i uspio. Dakle, radilo se o glagoljskim, ćiriličnim i latiničnim slovima. Tu je tiskaru, dok je riješio ostale carinske i druge administrativne poslove, smjestio u gradskom kaštelu. Međutim, crkveno-politički razlozi su doveli do toga da je ta tiskara na kraju završila kao tiskara Propagande del Fide u Rimu, kojom su se ipak onda poslije tiskale dalje hrvatske liturgijske knjige. Osnutkom tiskare Čeh Lovro Karlecki je postao prvi službeni gradski tiskar, a njegova tiskara prva gradska i gubernijska tiskara. Kao što je već istaknuto, djelovala je u Rijeci više od 100 godina i pritom je promijenila nekoliko lokacija. Prva je njezina lokacija, ovo govorim jer ovdje ima i slušača koji su bili u Rijeci ili na različite načine vezani uz nju, pa evo mala digresija. Dakle, koliko je poznato, prva je lokacija te tiskare bila na prostoru nekadašnjega Isusovačkog seminara, dakle ispod crkve Svetoga Vida, odnosno na prostoru gdje je poslije bio Filozofski fakultet u Rijeci. Mi to danas zovemo stara zgrada Filozofskog fakulteta, danas je tamo samo osnovna škola Nikola Tesla. Dakle, u tome dijelu, a nakon toga je djelovala u kući Karlecki, koja se nalazila na tadašnjoj, zapravo na uglu Pijace Adamić i Via Teatro. To je današnja Adamićeva ulica koja je, evo, nakon dugotrajnih radova jučer otvorena, prekjučer za ponovni promet, a Pijaca Adamić je trg Republike Hrvatske. Inače je to dakle i danas trg koji će ponovno zaživjeti. Trag je dakle te kuće ostao sačuvan na jednome balkonu gdje je zapravo uključeno stilizirano u ogradi stilizirano slovo K kao kuća Karlecki. Ono što općenito, a poslije ću nešto ići i u detalje, karakterizira izdanja koja je tiskala ta tiskara su višejezičnost i raznovrsnost izdanja i njihovih naručitelja. Jezici na kojima je tiskala su bili latinski, talijanski, hrvatski, mađarski i njemački. To je dakako rezultat društveno-političke i jezične stvarnosti grada Rijeke toga doba, u kojoj su u opticaju na različite načine bili svi ti jezici. Dakle, talijanski kao jezik pomorstva, administracije, hrvatski većinom kao jezik puka, a mađarski i njemački ovisno o okolnostima i trenucima kada su oni postajali i nastavni jezici u Riječkoj gimnaziji i ostalim riječkim školama, opet ovisno vezano uz pripadnost Habsburškoj monarhiji, odnosno Austro-Ugarskoj.
Najproduktivnija je izdavačka djelatnost bila na talijanskome jeziku, zatim na hrvatskome, pa na latinskome, a u manjoj mjeri su tiskana i izdanja na mađarskome i njemačkome jeziku. Sve do polovice 19. stoljeća tiskara Karlecki bila je jedina tiskara u gradu, što znači i jedina koja je tiskala na hrvatskome jeziku, pa je njezina važnost iz toga dalekosežna za očuvanje hrvatskoga jezika i njezin daljnji razvoj. Dakle, tiskala je publikacije koje su bile od velike važnosti u tom zapravo gradu izloženom, snažno izloženom stranim inojezičnim utjecajima, dakle očuvanju i razvoju hrvatske pisane riječi. Tiskala je različite vrste tiskovina, školska izvješća, schematizme, direktorije, libreta za opere, školske i trgovačke pravilnike, pravilnike i statute različitih društava, oglase i proglase, prigodnice, nabožne knjige, udžbenike, rječnike, knjige pjesama, stručnu i znanstvenu literaturu, novine, dakle periodiku i tako dalje. A njezini su naručitelji bili gradske, gubernijske ili banske vlasti, crkvene i školske institucije, ali i pojedinci, autori ili prevoditelji. Kao izvorna građa, ta su izdanja važna za bolje razumijevanje gradskog ozračja toga doba i različitih dijelova javnog života grada Rijeke, ali i okolice, pa i one udaljenije, jer vidjet ćete poslije da je tiskala i za neka druga područja. I neizostavan su izvor za proučavanje svekolike povijesti Rijeke i okolice. Tiskaru tijekom cijelog njezinog rada vode članovi obitelji Karlecki. U prvoj fazi, to su, ovdje se navode kako je i najčešće bilo hrvatski i talijanski oblik imena, raspolažemo iz matičnih knjiga i latinskim oblicima njihovih imena. Dakle, u prvoj fazi tiskaru vodi osnivač Lovro, do negdje 1800. te nemamo točan podatak njegove smrti, pa to iz impresuma utvrđujemo, i njegova udovica Rosina negdje do 1803. odnosno do svoje smrti. U drugoj fazi tiskaru vode braća Anton i Josip, zajednički do 1853. godine, a onda nakon Josipove smrti Anton do 1875. godine i u trećoj fazi tiskaru onda preuzimaju Franjo, odnosno Francesco, Josipov sin, i nakon toga Josip, odnosno Giuseppe mlađi, Josipov unuk. Matične knjige grada Rijeke svjedoče o brojnim pripadnicima te obitelji u Rijeci od konca 18. i tijekom cijeloga 19. stoljeća, pa i u 20. Oni su pripadali višemu, barem u prvoj polovici 19. stoljeća, poslije se utječu svome zalazu, pripadali su višemu građanskom sloju u gradu Rijeci, o čemu svjedoči možda i evo ovo jedno ulje na platnu slikara Kristijana von Mera, inače se čuva u Pomorskom i povijesnom muzeju grada Rijeke, na kojemu je tiskar Karlecki sa suprugom, dakle nastalo je 1832. godine. Vrlo je vjerojatno riječ od one dvojice braće o Josipu, jer mi se čini da Anton nije bio ženjen, ali to načelno, dakle u matičnim knjigama nisam uspjela o tome naći podatke. U prvoj fazi rada ovdje su navedeni samo sekundica. Ovdje su navedeni, dakle, iz impresuma nazivi tiskare, ovdje su većinom na latinskome, italijanskome i nekoliko na hrvatskome. Dakle, u prvoj fazi su tiskovine većinom službene i protokolarno prigodne naravi, najčešće su pisane latinskim jezikom i vezane su uz sam riječki gubernij, uz rad gimnazije, uz crkvu, objavljuju se izdanja, odnosno različite prigodnice u čast važnih događaja ili osoba i tako dalje. Dakle, radi se o schematizmima, o školskim izvješćima, pravilima, programima, tezarijima, dakle o javno branjenim tezama i tako dalje. Nakon toga slijede i druga izdanja na talijanskome i hrvatskome jeziku. Izdvojiti je možda prvu
knjigu u formalnom značenju, dakle prema onoj UNESCO klasifikaciji publikaciju koja ima više od 49 stranica, jer je čitav niz zapravo izdanja brošura manjega opsega, dakle do 49. Prva knjiga koju je tiskara Karlecki je Taxa Medicamentorum, odnosno Tassa del Medicinali, dvojezičan latinsko-talijanski ljekarnički priručnik s popisom lijekova koji su bili dostupni u riječkim ljekarnama. Prvi književni tekst tiskan u toj prvoj fazi rada tiskare Karlecki jest Il vecchio geloso, dakle ljubomorni starac, zapravo libreto jedne glazbene drame, tiskan je 1783. koja se izvodila u riječkom kazalištu. Ovdje već vidimo znači da je 1783. Rijeka imala kazalište još prije onog Adamićevog koje je akademkinja Katalinić zna o čemu govori, koje je osnovano 1805. i ovoga novoga u kojemu se i danas odvijaju predstave. Inače će se tradicija, vidjet ćete i kasnije, objavljivanja libreta tih opera, odnosno glazbenih drama, intenzivirati posebice u drugoj fazi rada tiskare. Ili recimo zanimljivo je izdvojiti da je 1802. to nam sada vodi, jel tako, udovica Rosina Karlecki tiskaru, u njoj tiskani prvi pravilnik o požarima za grad i slobodnu luku Rijeka na talijanskom jeziku. Ovo je dakle naslovnica još jednoga od tih izdanja, dakle kojima su se objavljivala libreta tih glazbenih drama koje su se izvodile u riječkom kazalištu. Ovo je dakle Gli amori estate, ljetna ljubav, i unutra se točno i navode i lokaliteti vezani uz grad Rijeku. Prvo izdanje na hrvatskom jeziku, dakle hrvatski prvotisak tiskare Karlecki jest knjiga pjesama Pisme koje se pivaju pod svetom misom zajedno s pismom prid pridiku. Tiskana je 1790. u tiskari Lovre Karleckoga i sadrži zapravo crkvene pjesme, kako i sam naslov govori, koje se izvode tijekom mise. Uz ovu prvu pismu prid pridiku u nastavku slijede i pisme koje se izvode uz različite dijelove mise i zapravo se time slijedi onaj njemački obrazac Singmesse, dakle koji se tada uvodi za razliku od onih tradicionalnih dotadašnjih hrvatskih crkvenih pjesama i popjevki koje su bile više vezane uz liturgijsku godinu. Vrlo je zanimljivo izdanje na hrvatskom jeziku i snažno vezano zapravo uz Rijeku. Evo možete vidjeti već i po ovom grafičkom ukrasu koji krasi naslovnicu. To su letanije muke i smrti Isu Krstove na svrhi 5. vijeka poslije izlivoga boka Propetija u Ričkomu gradu kamenom udarenoga primloga krv čudnovato je protekla. 1796. su tiskane, također u tiskari još uvijek kada je vodi Lovro Karlecki. Naime, radi se o knjižici kojom se obilježila 500. obljetnica čudotvornog događaja iz 1296. godine. Dakle, legenda je da je Petar Lončarić bacio kamen na Kristovo raspelo u crkvi Svetoga Vida. Ono je prokrvarilo, jer tako, iz lijevoga boka, zapravo iz šeste rane, i zapravo nakon toga se u gradu Rijeci razvija štovanje toga čudotvornog raspela. Ono se posobito razvija i u okviru bratovštine Svetoga križa, za koju je 1693. godine Nikola Herman objavio brašno duhovno knjižicu za bratime te bratovštine, a u toj se knjižici nalazi isti ovaj motiv raspela. U pozadini je grad Rijeka, Trsat i Riječka Kalvarija. Iduće zanimljivo izdanje na hrvatskom jeziku je Pokornik upućen. Digresija samo jedna, poslije ću još se na to vratiti. Naime, sva ta izdanja na hrvatskom jeziku, osim nekoliko iznimaka, usput ću ih spomenuti, pisana su štokavskim ikavskim književno-jezičnim tipom, koji se tada već
dobro utvrdio i proširio i na čakavsko područje o kojemu se ovdje radi. Dakle, ovo su većinom pisani štokavskim i kavskim književnim jezičnim tipom. Ovo je pokornik upućen za dobro i spasonosno ispoviditi se, dakle ispovjedni priručnik svećenicima kako bi pripremali na ispovjed svoj puk, koji je pripremio Petar Matija Grpčić, kanonik i dekan Modruški, a vrlo je zanimljivo da jezične značajke toga pokornika pokazuju da je pri njegovu priređivanju koristio i dubrovačka izdanja, jer se vide i neke značajke dubrovačke književnosti i jezika. Još jedno vrlo zanimljivo izdanje iz rane faze rada tiskare, sada opet kada je vodi Udovica Rosina, jest jedno izdanje koje izlazi sad iz korpusa nabožne literature, a većinom je bila riječ o nabožnoj literaturi. Dakle, ovo je zapravo knjižica vrhu navlačenja Kravokozica, dviju kratko beside za probuditi sve kolike oce i majke, kojom se naime promicao nov način cijepljenja protiv boginja, onaj sustav vakcinacije koji je uveo engleski liječnik dr. Edward Jenner, i ovo je zapravo knjižica kojom se potiče dakle, ljude da cijepe svoju djecu navlačenjem kravokozica, jer se shvatilo tako da kravlje boginje zapravo razvijaju imunitet na ove druge. Vrlo je zanimljivo izdanje, inače je objavljeno pod biskupom Ivanom Krstiteljem Ježićem, a u literaturi se navodi da je on čak bio i prevoditelj, jer je zapravo knjižica prijevod s njemačkoga jezika. U drugoj fazi, kada tiskaru vode braća Josip i Antun, a onda samostalno Antun, a riječ je i o najplodnijem razdoblju tiskare, evo može se vidjeti, izdvojila sam na koji su se način u impresumima, ovisno o tome kojim su jezikom izdanja bila tiskana, navodili oni kao izdavači. Pa su na hrvatskom jeziku, ali tako to, braća Karlecki, ili pritiskano slovima Antona i Josipa Karlecki, ili slovima braće Karlecki, latinski tipis fratrum Karlecki, talijanski presso fratelli, dakle mađarski, njemački. U tom razdoblju uz službene i druge tiskovine intenziviraju i tiskanje književnih i znanstveno-popularnih dijela. U toj se tiskari tiskaju i prve riječke novine, Notizie del giorno, na talijanskome jeziku. Vidimo da su one izlazile 1813. i 14. a onda iduće tek 843. 46. I do polovice 19. stoljeća su najbrojnija izdanja na talijanskome i nakon toga na hrvatskome, a potom na latinskome, dok se na njemačkome i mađarskome tiska znatno manje. No ipak da, njemački je očuvan u nekoliko godišnjih izvješća Riječke gimnazije i izvješća drugih škola iz vremena kada je nastavni jezik bio njemački, a mađarski je očuvan, evo kao zanimljivost možda, u jednoj zbirci pjesama i jednoj prigodnici. Ta zbirka pjesama jest sonet Kosoru Ferenca Časara, profesora, dakle sonetni vijenac, profesora mađarskoga jezika u Kraljevskoj gimnaziji u Rijeci, koji je kao profesor mađarskoga jezika potaknuo učenika te gimnazije, Ivana Mažuranića, da napiše prigodnicu, dakle oproštajnu pjesmu Bučudal, tadašnjem riječkom guverneru Ferencu Ermeniju. Inače, dakle, ova pjesma Ivana Mažuranića, budućega pjesnika i bana, je prvi tiskani njegov pjesnički uradak, pa je evo i to jedna zanimljivost koju nalazimo u izdanjima tiskare Karlecki. Nastavlja se objavljivanje ostalih serijskih publikacija, školskih izvješća i klasifikacija, opet ovisno o vremenu i vrsti škole na kojemu od tih jezika. I živa je aktivnost na objavljivanju službenih serijskih publikacija crkvenih institucija, različitih direktorija i schematizama na latinskom i talijanskom jeziku.
U to su vrijeme brojni i različiti proglasi koji uređuju funkcioniranje grada, pa je takav jedan recimo primjerice tiskan za vrijeme pojave kolere, ili najavljuju neke važne događaje, pa je primjerice takvim proglasima najavljen program svečanosti za dolaska u Rijeku bana Josipa Jelačića 1850. ili primjerice cara Franje Josipa 1852. Najčešće su pisani talijanskim jezikom, no pretpostavlja se i postojanje hrvatskih inačica tih proglasa, tiskanih za većinsko hrvatsko stanovništvo. Nažalost, dosadašnjim se istraživanjima do njih nije došlo. Također, evo, postoje naznake da bi trebalo provjeriti mađarske i talijanske arhive, ali da oni postoje upućuju dvojezični hrvatsko-talijanski i trojezični hrvatsko-njemačko-talijanski proglasi otisnuti ili pretisnuti u istom razdoblju. Primjerice, jedan od njih je Invito Sacro, odnosno bogoljubni poziv, ili moj dragi, dakle ovaj upućen barunu, dakle banu Jelačiću i na njemačkom i na talijanskom jeziku i tako dalje. Tiskaju se pravilnici i statuti koji su uređivali i propisivali različita područja života, primjerice trgovinu, zaštitu zdravlja, higijenu, društveni i kulturni život, različita udruženja, društva, škole i tako dalje. Opet su najčešće na talijanskom jeziku koji je bio jezik, dakle, administracije, trgovine i poslovanja, pa je primjerice među njima pravilnik trgovinske deputacije u Rijeci ili primjerice pravilnik novoga kazina u Rijeci ili primjerice pravilnik koji regulira carinjenje vina i tekućina. Tiskaju se i letci, učeni i pučki, političkoga, vjerskoga, kulturnoga, književnoga ili reklamnoga sadržaja, koji su zapravo se formirali kao jedna posebna žanrovska vrsta u izdavačkoj djelatnosti tadašnjoj grada Rijeke i vrlo su zanimljivi kao jedan zaseban žanr. Na njima su mogli biti i prigodni i pohvalni stihovi, te svečani ili pogrebni govori, opet na latinskom, talijanskom i hrvatskom jeziku. I u njima zapravo vidimo primjer riječkog latinističkog kruga i riječke latinističke književnosti 19. stoljeća. Tome su krugu pripadali mnogi ugledni Riječani, primjerice Gašpar Kombol, Frank Ksaver Livak, Ljudevit Josip Čimoti i tako dalje. Dakle, na latinskom jeziku objavljuju prigodnice i svečane govore. Ovdje je na kraju naveden i jedan dvojezični letak. Evo, kolegica Tamara Runjak, kojoj zahvaljujem i ja što je priredila ovu izložbu, izdanja Tiskare Karletski iz knjižnice HAZU, našla je u knjižnici također taj letak Šipak i Diraka, ali Glogovina, Smislenka čudoredna za mladost, dakle La Rosa e lo Spino. Radi se o dvojezičnom letku s pjesmom namijenjenom mladeži iz 1836. godine. To nam je znači vrijeme ilirskog pokreta kada već je i dakle ilirska grafija prihvaćena, ali se u ovim ranijim tekstovima ona, a znamo da je tako bilo i u nekim drugim područjima, dakle nisu odmah prihvaćena bila rješenja. Ona je pisana još starom grafijom, ali zanimljiva nam je po tome što je ovaj hrvatski tekst koji je prijevod talijanske pjesme zapravo pisan riječkom čakavštinom. To nam je jedan od rijetkih tekstova na kojemu ona ostala zabilježena. Nadamo se da će se u budućnosti otkriti još. Jedan je od njih ono spomenuto brašno duhovno iz 1693. koje je zbog toga dobilo i atribut prve riječke knjige. Naime, očuvan je cakavizam, jedna od bitnih, dakle jezikoslovci znaju, jedna od bitnih značajki čakavštine grada Rijeke, dok je ona bila aktivna, jest bio cakavizam koji se u Rijeci, ovisno o tome o kojem se dijelu Rijeke gradilo, realizirao u oba svoja tipa. Od 30. godina, evo, iznimno se intenzivno objavljuju ona ranije spomenuta libreta opera prije njihova izvođenja u kazalištu.
Od 1833. do 1849. objavljeno ih je 30-ak. Kada malo googlamo pa tražimo što je toga bilo drugdje, vidimo da su se zapravo vrlo brzo nakon europskih ili svjetskih praizvedbi te opere i Gioachima Rossinija i Giuseppea Verdija i ostalih izvodile i u Rijeci. Ulazimo i u razdoblje autorske književnosti. 1849. Mirko Bogović tu tiska zbirku pjesama Domorodni glasi, dakle kao znak hrvatskog narodnog preporoda, zapravo pretočen u stihove, a na talijanskom jeziku Antonio Fulvi tiska zbirku pjesama Il Vita Metro 1859. godine, koju proučavatelji talijanske književnosti u gradu Rijeci ocjenjuju vrlo visokim ocjenama. Objavljuju se i stručne publikacije, pa primjerice jedna od njih je kratki opis zdravstvenih prilika u Ugarskom primorju ili medicinsko-poučnoga sadržaja, dakle priručnik o njezi djece Giovannija Španjolija, dakle riječkog liječnika, Igiene del Bambino. Što se tiče izdanja na hrvatskom jeziku u drugoj fazi, oni pokrivaju vjerske potrebe Senjsko-modroške biskupije. Najčešće su u pitanju nabožna izdanja i poučna izdanja udžbeničkoga tipa. Razvija se i književna produkcija, dakle objavljivanjem prve spomenute autorske zbirke pjesama na hrvatskom jeziku, a osobito je i dalje razvijena manira pisanja i tiskanja prigodnih stihova i svečanih govora koji prate dolaske važnih osoba u grad ili neke važne događaje. Za razdoblja hrvatske uprave i banske vlasti gradom Rijekom od 1848. do 1868. tiskarska se produkcija na hrvatskom jeziku intenzivira, a ona na talijanskom smanjuje. Jedno od tih izdanja iz druge faze rada tiskare, dakle crkvenoga je tipa, ali zapravo didaktičke naravi i vezano je uz preseljenje kateheze iz crkve u školu, jest Mali katekizmus pitanji i odgovori, skupa dodanjem o najpotrebnijih svetih sakramenata i tako dalje za najmlađe učenike narodnih škola. Tiskan je 1813. godine u Rijeci, u tiskari braće Karleski, 1815. ispričavam se, a nakon njega tiskana su i sljedeća dva katekizma. Srednji ili ti pokraćeni katekizmus, namijenjen učenicima viših razreda, iz 1818. upitnike jer nije izravno naznačen u impresumu, ali je prema drugim saznanjima moguće pretpostaviti. I Mali katekizmus, pitanje i odgovori skupa dodanjem o najpotrebnijih svetih sakramenata iz 1824. koji sam evo uspjela dobiti na uvid iz knjižnice Male braće u Dubrovniku, drugdje ga nisam uspjela naći. Knjižnica Male braće također ima sačuvana neka od tih izdanja. Zašto su nam ova izdanja katekizama iz 1813. i 1818. zanimljiva? Naime, jezična analiza tih izdanja, a ja sam se primarno, kao što ste čuli i za dizertaciju, bavila jezičnom analizom, je pokazala da je u njima očuvan veći broj čakavskih značajki. Dakle, prvo je pitanje u tom katekizmu ča je Bog. Ovaj treći iz 1824. više nema tih značajki. Dakle, sačuvane su čakavske značajke, što zapravo znači da smo, mislilo se da nakon 17. stoljeća nema stvaralaštva na čakavštini, da je ona ipak bila očuvana u određenim vrstama publikacije. Zašto u ovima? Pa pretpostavka je da je bila, kako je bila namijenjena čakavskom području, da se htjelo pogotovo tu najmanju djecu, jel tako, privući njihovim materinskim idiomom da im se približe vjerska znanja. Inače su, što se tiče crkvenog aspekta, ti katekizmi primjeri naravno austrijskih katekizama, kako je to utvrdio Franjo Emanuel Hoško. Još jedno vrlo zanimljivo izdanje je knjižica imen za hasanselskih škol u cesarsko-kraljevskih državah. Ovaj
ar čitam kao R jer je zapravo grafijska realizacija slogotvornog R. Tiskana je u Rijeci 1819. godine i jezična analiza toga izdanja također pokazuje u još većoj mjeri očuvanost čakavskih značajki. Naime, primjerice, analiza refleksa jata je pokazala da je on ikavsko-ekavski, pa je pretpostavka da je namijenjen bio onim okolnim područjima od Grobnika nadalje koji zapravo su dakle ikavsko-ekavski u svojoj realizaciji. Vrlo je zanimljiva jer ona je zapravo prijevod njemačkoga, dakle na lijevoj strani je njemački tekst, na desnoj hrvatski čakavski i uobičajena je svojim izgledom kao i ostale toga tipa koje su tiskane i za kajkavska područja, dakle od sricanja do učenja izraza, rečenica i tako dalje, i s velikom zapravo didaktičkom, ali i odgojnom funkcijom od učenja dijelova tijela, kućanskih alata, dijelova kuće, odnosa prema roditeljima i starijima i tako dalje. Jedno od najvažnijih izdanja koje je tiskala tiskara Karlecki jest Epistole i Evanjelja priko svega lita po redu Misala rimskoga, dakle iz 1824. godine. Jedno je to od niza izdanja nastalih prema poznatome Bandulavićevu lekcionaru, inače se naziva riječkim ščavetom u odnosu na tako prijašnja glagoljska izdanja i nama je jezikoslovcima zanimljiva i zbog ove opaze glede pravopisa ili ortografije, gdje je priređivač, a vrlo je vjerojatno da se radi o Frani Vrinjaninu, kojega ću spomenuti još kasnije, rastumačio uporabu grafema, dakle slova određenih za određene foneme. Dakle, vidimo da je opisao na koji se način bilježi č s onim c s repićem dolje. Inače je to dakle tradicija dalmatinskoga slovopisa u odnosu na mnoga druga izdanja gdje je očuvan slavonski slovopis. Još jedna vrlo zanimljiva knjiga iz tog korpusa nabožne literature je Običaj i molitve, zapravo to je ritual, obrednik. Vjerojatna je uporaba kao jednoga od izvora pri priređivanju ovoga izdanja Kašićeva rituala. I nekoliko izdanja Frana Vrinjanina. Jedno je njegovo autorsko djelo, to su Razgovori za sve nedjelje kroz godišta iz 1825. Riječ je o propovjednoj literaturi koja je tretirala različita moralna i teološka pitanja, a drugo je troknjižje, Razgovori Petra Vani redovnika iz 1831. Zapravo Vrinjaninov prijevod tih razgovora Petra Vanija, također propovjedna literatura. Dakle, kao što je već rečeno, za hrvatske uprave se intenziviraju izdanja na hrvatskom jeziku. Uz spomenute domorodne glase Mirka Bogovića, evo treba spomenuti da je i tiskara Karlecki zabilježila boravak Frana Kurelca u gradu Rijeci, gdje je došao 1849. godine najprije kao učitelj narodnoga, odnosno hrvatskoga jezika. Evo nedavno smo prije nekoliko mjeseci s kolegicom Ivom Kurelac zajedno i njezinim zavodom imali ovdje jedan znanstveni skup posvećen Franu Kurelcu. Prvo izdanje koje je on tiskao u tiskari Karlecki su govori iz rimskih pisaca, zapravo prijevodi latinskih govora rimskih pisaca. Nakon toga slijede pravila društva Narodne čitaonice Riječke, koja je tada ustrojena i također bila zapravo okupljalište preporodnih ideja koje su iz Zagreba dolazile upravo s ovim nastavnicima Riječke gimnazije koji su iz drugih hrvatskih krajeva dolazili u Rijeku da bi zapravo širili i očuvali hrvatsku pisanu riječ. I evo niz ovih prigodnica u čast crkvenih velikodostojnika ili onih koje su popratile svečani dolazak bana Jelačića u Rijeku u srpnju 1850. godine. Više je takvih prigodnica, one su očuvane, mislim čak i u Zagrebu u školskom muzeju.
Objavljuju se opet proglasi vezani uz tadašnji javni život grada Rijeke, ali i šire. I evo školska izvješća Riječke gimnazije i drugih škola u ovom razdoblju od 51. do 53. i 1869. ona su na hrvatskome jeziku. U njima se također vidi i rad tih nastavnika koji su svojim angažmanom znatno pridonijeli očuvanju i razvoju hrvatske pisane riječi u gradu Rijeci, pa je primjerice u jednom od tih izvješća Fran Kurelac objavio svoju poznatu raspravu greške hrvatskih pisac glede sklonovanja samostavnih riječi, osobito drugoga padeža množine, dakle ono poznato pitanje genitiva množine. Dakle, najprije je objavio u izvješću Riječke gimnazije, a nakon toga i kao zasebno izdanje koje je i ovdje izloženo, evo knjižnica Akademijina ga ima, s nešto drukčijim naslovom Kako da sklanjamo imena. To je zapravo početak i djelovanja Riječke filološke škole koje je Fran Kurelac bio osnivač i glavni predstavnik. Oko sebe je okupio nekoliko učenika, ali pomalo su zapravo ga svi napuštali i on je jedini ostao dosljedan toj svojoj filološkoj koncepciji do kraja života. Tiskar Karlecki bilježi i djelovanje Vinka Pacela koji je također u Riječkoj gimnaziji radio kao profesor. On je objavio raspravu Naše nazivlje u prirodoslovnih nauka. Tiskara Karlecki je tiskala i nekoliko izdanja karlobaškog župnika i autora prve hrvatske gramatike na hrvatskom jeziku Šime Starčevića. Jedno je od tih izdanja Katoličansko pitalo, dakle opet još jedan katekizam, a drugo je izdanje Razmišljanje 7 žalosti Blažene Divice Marije koje čini se na gori Kalvariji u Karlobagu, vezano je tako uz prostor u kojemu je on kao župnik djelovao. Zašto su nam ta izdanja zanimljiva? Kao što su izdanja Frana Kurelca, kada ih jezikoslovno analiziramo, pokazala da on je zapravo ostao dosljedan svojim jezikoslovnim nazorima i jezikoslovnoj koncepciji, neovisno o tome što ona nije bila prihvaćena u odnosu tako na ideje Zagrebačke filološke škole. Isto je tako Šime Starčević, koji je zapravo bio pripadnik Zadarske filološke škole, u Tiskari Karlecki uspio tiskati svoja izdanja svojom književno-jezičnom koncepcijom, a to je onda značilo slavonskim slovopisom i štokavskom ikavicom u vrijeme kada je već štokavski jekavski književni jezik prihvaćen i više nije bio upitan. Dakle, to su te dvije osobnosti koje su uspjele dakle, u Tiskari Karlecki naći prostor da u svojoj autorskoj redakciji tiskaju izdanja. Mislim da Šimi Starčeviću to nije uspjelo ni u zadarskom prostoru, ali evo, Karlecki su bili i u tome smislu poslovno dobro orijentirani i tu u tome nisu vidjeli problem. U trećoj, završnoj fazi, koja je od 1876. do 1889. godine, tiskaru vodi Franjo Karlecki kao nakladnik i urednik i ona se od tada više usmjerava na tiskanje periodičnih publikacija i stručnih knjiga. Djelatnost je tiskare na zalazu. Naime, od polovice 19. stoljeća u Rijeci se počinju otvarati druge tiskare, pa tiskara Karlecki svojim malim brojem zaposlenika i zastarjelom tehnikom zapravo sve teže prati u korak te nove tiskare, primjerice tiskaru Erkola Rece ili tiskaru Emidija Mohovića, koje već rabe suvremenije strojeve i imaju puno više zaposlenika. Broj dosad poznatih izdanja na hrvatskom jeziku tiskanih u toj trećoj fazi pokazuje da je to vrijeme bilo više nego nesklono hrvatskoj pisanoj riječi, dakle više se tiska na ostalim jezicima, naravno ponajprije talijanskome. Izlaze na talijanskome i novine Studije e lavoro, Rivista di fiume, L'Altiere i tako dalje, različite stručne knjige, a nešto se tiska i na mađarskome. No, na hrvatskome jeziku ipak nešto jest tiskano. Prema dostupnim podacima otisnut je jedan pravni priručnik, to je Narodni hrvatski odvjetnik
ili savjetni priručnik za sastavljanje svakovrsnih pogodba ili ugovora i drugih zakonskih pisama, molba itd. koji je sastavio Ivan Jurašić s otoka Krka, a prije toga ga je objavio na talijanskome jeziku. Naime, radi se o jednom impozantnom opsegom izdanju u kojemu je on zapravo dao praktične primjere i običnome čovjeku kako će sastaviti neku molbu, kako će izgledati neki ugovor, dakle pravni tekstovi. Inače je izdanje i vrijedan izvor pri istraživanju hrvatskoga pravnoga nazivlja toga doba, dakle usporedba sa Mažuranićevim prinosima za pravno-povijesni rječnik, evo tu je negdje onda bila putokaz. I još jedno izdanje koje je tiskano je o Svetoj Stošiji mučenici, Svetome Donatu biskupu i Svetom Šimunu proroku, štenje i kratki razgovori po Vicku Ivčeviću, kanoniku i župniku Prvostolne crkve Zadarske. Odakle sada Zadar? Pa, dakle, opet su to bili poslovni razlozi da je tiskara Karlecki prihvaćala tiskati i izdanja i iz drugih područja. Ovo je izdanje vrlo važno za povijest Zadarske crkve, jer zapravo svojom troslovnom strukturom čuva i tekstove koji pokazuju na koji su se način, dakle ta pjevala štenja Svetoj Stošiji i drugim zaštitnicima Zadra i u 17. stoljeću, ali i u 19. stoljeću kada je tiskano to izdanje. I ako imate još strpljenja, samo nekoliko opaski, premda sam ubacivala ih već vezane uz jezičnu raščlambu, dakle toga korpusa koji se zapravo, dakle kako sam ja uopće došla na ideju da istražujem ta izdanja. Moja je prvotna, kad sam određivala temu dizertacije, moja je prva namjera bila obrađivati one lekcionare epistole i evanđelja i gledat ga tako u kontekstu lekcionara prethodnih toga doba. I slučajno je u to vrijeme baš bila u sveučilišnoj knjižnici u Rijeci izložba o izdanjima tiskare Karlecki. Ja tad nisam uočavala tiskaru, ja sam uočavala u tome naslov, jel tako, sadržaj. I kad sam obilazila tu tiskaru, lijepo su kronološki bila posložena ta izdanja, sam shvatila zapravo da imamo korpus od 100 godina koji nam omogućuje da istražujemo hrvatski jezik prije preporoda, dakle koncem 18. stoljeća i u preporodno vrijeme pa do konca 19. stoljeća, koji dotad nije bio jezikoslovno istražen. Prikupljanje je građe bilo dugotrajno jer tada nije bila digitalizacija na stupnju na kojem je ona danas i većinom sam to fotografirala fotografskim aparatom, pa kada bih to prebacila u računalo bi odjednom Google Books osvanuo s nekim iz Michiganske knjižnice, ali dobro, sve je to dio našega posla. I ono što je zapravo se pokazalo da treba istražiti, naravno, najprije je bio slovopis i pravopis s obzirom na to da imamo izdanja koja su pisana prije Ilirske, odnosno Gajeve reforme slovopisa i ona poslije. A što se tiče jezičnih značajki, pokazalo se da treba pratiti one koje će pokazati značajke toga štokavskoga književnoga jezika iz druge polovice, odnosno konca 18. stoljeća koji se proširio na sjeverno-jadransko područje, a onda će to pokazati i izdanja koja odstupaju od njega, pa su tako detektirana i ova čakavska. I znači ove, dakle, jezične onda značajke na svim razinama. Samo ukratko, kada se radi o istraživanju, odnosno analizi slovopisa, naravno istraživana su grafijska rješenja samo za one foneme koji su bili drukčiji od onih kojima se služimo i danas. Dakle, u načelu se to odnosi na palatalne foneme i na slogotvorno rte glas jat. I analiza je pokazala da je u dopreporodnim izdanjima u većini, dakle, da su bila zabilježena tadašnjim takozvanim slavonskim slovopisom ili pojedinim njegovim rješenjima. Ovdje su navedena neka od njih, najbolje se možda vidi razlika kako se bilježi ovdje fonem č dvoslovom cs.
a u dijelu su izdanja utvrđena i grafijska rješenja dalmatinskog slovopisa u kojima se, dakle, recimo taj isti fonem č piše jednoslovom s podrednim dijakritičkim znakom. Što se tiče preporodnog i poslijepreporodnog razdoblja, izdanja tiskana od 1848. nadalje potvrđuju primjenu načela ilirskog slovopisa, dakle dijakritičkih znakova, ali i ostala nastojanja i razvojne procese hrvatske latinične grafije prije objavljivanja Brozova hrvatskog pravopisa 1892. a to se ponajprije odnosi na bilježenje jata, slogotvornog r, ć i đ. Iznimku u ovim preporodnim odnosno poslijepreporodnim izdanjima predstavljaju, dakle, spomenuta izdanja Šime Starčevića i Frana Kurelca, letci objavljeni 1836. i prigodnice iz 1839. i 1840. Ovo je cijela tablica ispisanih tih grafijskih rješenja, čisto da se vidi razlika. Dakle, plavom bojom su obilježena izdanja, ispod njih kreće nam primjena ilirske grafije i Gajevih rješenja, ona gore su prijepreporodna rješenja. Što se tiče jezičnih značajki, dakle onih koji su analizirane na fonološkoj, morfološkoj, sintaktičkoj, a onda zasebno na leksičkoj razini, analizirani su elementi koji su bili relevantni za utvrđivanje značajki do preporodnog štokavskog i ikavskog književnog jezika i značajki koje odstupaju od njega, i za razmatranje primjene rezultata standardizacijskih nastojanja od 30. godina 19. stoljeća. Samo na 2 primjera ću pokazati o čemu je riječ. Primjerice, istraživanje refleksa jata u izdanjima iz dopreporodnog razdoblja je pokazalo da je u većini izdanja jat ikavski. Iznimke predstavljaju spomenuti katekizmi u kojima je ovjeren veći broj potvrda s ekavskim refleksom jata, što je čakavska značajka, spomenuta knjižica imen sa ikavsko-ekavskim refleksom jata i neki pojedinačni primjeri s ekavskim refleksom jata koji su literarne provenijencije. Što se tiče izdanja objavljenih nakon 1848. godine, dakle ona potvrđuju ilirsku književno-jezičnu koncepciju i načela Zagrebačke filološke škole, odnosno jekavski tip štokavštine, a u njima iznimku opet predstavljaju izdanja Šime Starčevića pisana štokavskom ikavicom. I možda još evo samo za primjer što je pokazalo istraživanje genitiva množine. Dakle, većina dopreporodnih izdanja ima novoštokavski nastavak s različitim grafijskim realizacijama, a oni spomenuti katekizmi imaju čakavske nastavke u genitivu množine ov, nulti morfem, odnosno ih, a ova izdanja nakon 1848. većinom su prema načelima dakle, irijske književno-jezične koncepcije i Zagrebačke filološke škole ah i ih, dok iznimku predstavljaju izdanja Frana Kurelca koji čuva svoj nulti morfem u genitivu množine. I zaključno, tijekom 19. stoljeća Rijeka je izrasla u moćno izdavačko središte. Primjerice, jedne riječke novine La Bilancia iz 1870. godine u jednom članku navode da u to vrijeme u Rijeci djeluje 18 tiskara, više knjigoveža, knjižara i tako dalje. 18 tiskara je, dakle, jedan je istraživač nazvao tadašnju Rijeku tiskarskim Eldoradom. Čvrste je temelje tom razvoju tiskarske djelatnosti postavila upravo tiskara obitelji Karlecki, koja je zapravo Rijeku vratila u svijet Gutenbergove galaksije. Dakle, ostavila je svojom djelatnošću vrijednu knjižnu baštinu na više jezika, koja je važan izvor za proučavanje svekolike povijesti Rijeke i okolice, a uz to posebno svjedoči i o građanskoj kulturi Rijeke 19. stoljeća i onoj njezinoj multikulturalnosti i multijezičnosti o kojoj se i danas puno govori. Izdanja na hrvatskom jeziku snažan su prinos očuvanju i razvoju hrvatske pisane riječi i hrvatskoga jezika u Rijeci i okolici, te vrijedan izvor za istraživanje procesa standardizacije hrvatskoga jezika, koji su zapravo
pokazali da ta izdanja pokazuju sve glavne značajke i mijene hrvatske književnojezične povijesti i standardizacijskih procesa toga doba, neovisno o društveno-političkim okolnostima u kojima se Rijeka tada nalazila, a istovremeno potvrđuju hrvatski jezični i duhovni nacionalni integritet upravo u hrvatskome jeziku i svjedoče o trajnoj potrebi za hrvatskom pisanom riječju na sjeverno-jadranskome hrvatskome prostoru i u vrijeme kada to nije bilo tako lako. I evo, umjesto onoga konačnoga zaključka čini mi se lijepim izdvojiti rečenicu Irvina Lukežića iz njegove knjige Riječki bibliopolis, koja je posvećena upravo toj tiskarskoj povijesti i tiskarskoj kulturnoj baštini grada Rijeke. Ako je lice ogledalo duše, onda je knjiga zrcalo civilizacije i kulture jednoga vremena. Zaista, izdanja tiskare Karlecki zrcale kulturu grada Rijeke toga vremena. Evo, hvala vam lijepa. Ako možda ima pitanja nekakvih ili komentara, slobodno. Da, ja ću sad samo u slučaju da se snima ponoviti vaše pitanje, jer poslije kad gledamo predavanja ono se ne čuje. Dakle, pitate koji je omjer zastupljenosti jezika. U najvećoj su mjeri, koliko sam po dosadašnjim istraživanjima mogla vidjeti, najzastupljeniji su izdanja na talijanskome jeziku, onda na hrvatskome, pa na latinskome, on je u onoj prvoj fazi više bio, a nešto su onda manje prema onome što imamo do sad uvid, jel tako, na mađarskom i njemačkom. Izvolite. S obzirom da su ta izdanja tako važna, da li netko u Rijeci pokušava objediniti sve na jednom mjestu? To ne mora biti fizički, naravno, ali barem da postoje digitalna izdanja koja su odnekud uskrsa, ovo što ste rekli, iz Michigana odjedanput iskrsne izdanje, što nam je dragocjeno. Da, to je sjajna ideja. Naime, Sveučilišna knjižnica u Rijeci posjeduje neka izdanja, ali ne sva. Ja sam u svome istraživanju, kada sam prikupljala građu, dakle, manji je dio izdanja bio dostupan u Rijeci, nešto sam iz Nacionalne i sveučilišne u Zagrebu, evo iz Dubrovnika su mi Fra Stipe Nosić mi je pomogao, nešto sam našla u Ljubljanskoj nacionalnoj knjižnici u Ljubljani. Da, to je sjajna ideja, to bi trebalo i k tome se ide, jel tako, da se digitalizacijom, evo kolegica Runjak to zna, da digitalizacijom ta izdanja postanu zapravo dostupna i objedinjena, ali osobno mislim da svaka knjižnica kada ima takva nekakva izdanja voli ih imati u svome fondu. Da, ali barem da se onda digitalizirati, da se to centrali, pa da, jasno. To je sjajno. I s time što naravno sva izdanja još ni nisu. Evo recimo, zanimljivo vam je onaj libreto za ono L'amore estate. Ja sam slučajno nije ni u jednoj bibliografiji naveden, čak ni u toj talijanske literature, ona je iz 1932. godine, logično. Dakle, nego sam je našla na digitalnom arhivu. Da. Kao arhivsku. Italijani su jako puno libreta digitalizirali, praktički većinu toga. Da, ja vjerujem da će, tako su mi i objasnili kad sam tražila neke od tih izdanja, da kad ih god netko zatraži, da je to prilika i da ih onda oni odmah u knjižnicama digitaliziraju. Ali da, vjerujem, to je sjajna ideja, nadamo se tome. Da. Ja bih imala dva pitanja, vezana su, zapravo me fasciniralo kako su bili to promućurni poslovni ljudi. Prvo vidiš da razmišljaju šta je ono što će se sigurno morati tiskati, to su
propisi i tome slično, onda ono što je opet logično da će imati stalnu nekakvu ciklične narudžbe, to su ovi školski kalendari, izvještaji, pardon, da. I onda ovo što recimo što znaš opet da će publika jako tražiti libreta i tome slično. Mene bi tu zanimale dvije stvari. Jedno, otkud su oni, kao je bio njihov background, ako možda znate, da li se neko već u Češkoj time bavio, pa došao, šta bi recimo tu se moglo reći. I drugo, ako sam ja dobro shvatila, došlo je do jednog skoka sa djeda i bake na unuke, jel? Anton i Josip nisu sinovi, sinovi su? Aha. Da. Jedna zanimljiva pričica, ne do kraja, ali evo... Čini mi se da je veliki razmak generacijski, ali dobro. Braća su njihovi sinovi, a Anton i Josip su sinovi Rosine i Lovre Karleckoga. Odnosno, evo, ispričat ću vam sad još, samo da vi dovršite. Da li je tu možda, čim se još eventualno, jer su bili specijalizirani samo za to, ili ko što je onda često bilo, tu je bilo možda i različitih drugih aktivnosti, šta znam, trgovine drvom ili nešto, što je već na Rijeci tada bilo unosno. Da, hvala na pitanju. Što se tiče njihovog backgrounda, ono što sam uspjela naći, dakle, podaci su o samome osnivaču Lovri Karleckom vrlo oskudni, osim evo ovog dokumenta o osnutku tiskare koji se čuva u Državnom arhivu u Rijeci, pa znamo da je on došao, a da bi osnovao tu tiskaru on je morao ispuniti i određene uvjete koji su tada bili propisani. Dakle, morao je imati morao je praksu završiti kod dvojice relevantnih tiskara. On je to učinio kod tiskara Tretnera u Beču i kod tiskara Egera u Ljubljani, gdje je i mogao prvi put doći u kontakt sa Rijekom, jer je Egerova tiskara u Ljubljani tiskala tezarije Kraljevske akademije u Rijeci. Dakle, to je mogao biti prvi kontakt. Uz to je morao jasno platiti i neke poreze, premda je bilo potaknuto da se doseljavaju stranci. Ono što sam uspjela naći, jer sam pokušavala, ja recimo nisam u matičnim knjigama grada Rijeke uspjela naći podatak o njegovoj smrti, zapis, za većinu drugih jesam, za njega ne. Počela sam čak češke matične knjige, ali iznimno je zahtjevno, ali ono što sam našla, tragajući za tom njegovom prošlošću, sam našla na spominjanje češkoga tiskara Martina Františeka Karleckoga iz češkoga Olomovca. Ja pretpostavljam, nemam o tome dokaze još, ja pretpostavljam da je Lovro Laurencius Alojzijus Karlecki izdanak te obitelji, te tiskarske češke obitelji iz Olomovca. Ali, kažem, ja za to još nemam konkretne dokaze. Još tragam za time. A drugo je vaše pitanje bilo vezano uz njihovu poslovnost, jel' tako? Pa, naime, kako su oni gotovo do 1853. bili jedina tiskara u gradu, zapravo su imali monopol na objavljivanje i nisu imali problema s osiguravanjem poslova. Dakle, nisu imali poslovne konkurencije. Ali su očito, evo i ovi neki drugi znakovi o tome govore, dakle oni su bili poslovno orijentirani i u njihovu se radu ne može vidjeti da su oni protežirali jednu političku stranu u odnosu na neku drugu, što se poslije moglo vidjeti, recimo, pa se znalo za jednog kasnijeg tiskara reći, aha, on je protežirao autonomaše pa je bio skloniji njima. Dakle, tiskara Karlecki je bila otvorena, kako vidimo, za rad sa svima. Očito je bio primaran i financijski aspekt koji je platio naručenu uslugu, a ove druge poslove na njih su imali zapravo kao gubernijska tiskara su se podrazumijevali za ove službene publikacije. Nešto sam možda još... Nešto ste još htjeli reći o tom generacijskom skoku. Da. Dakle, matične knjige, one su nam, puno toga nam govore. U matičnim knjigama nalazim... Dakle, prve na koje sam naišla kada sam ih počela istraživati
bio je zapis o rođenju Karlecki Josefus Laurentius. To je Josip Karlecki, ovaj koji je jedan od dvojice koji su u drugoj fazi vodili. Ali su mu roditelji Karoli i Rosina, latinski su zapisi, čitam kako je, 1783. 1784. rađa se Karlecki Antonius Josefus, Anton. Roditelji su mu Laurencij i Rosina. Ovo je sad jedna s velikom ogradom pretpostavka da je Lovro preuzeo zapravo udovicu svoga brata. Dakle, nigdje se više poslije ne spominje u matičnim knjigama Karol, a Rosina i Rosa dalje imaju, jel tako, 5 djece. Njihovi sad, znači sinovi, odnosno braća Josip i Antun je vode u drugoj fazi, a u trećoj fazi je vodi najprije Josipov sin, a onda Josipov unuk. Evo, otprilike tako. Dakle, ide nasljedni rez, nema skoka velikoga. I bavili su se i drugim poslovima. Nalazim podatke da je jedan od tiskara bio direktor brodarske kuće. U novije vrijeme su, kako je njihova snaga vremenom padala, pa se vidi i po tome što su onda adrese gdje su živjeli s centra grada preselila se na rubne dijelove grada, ali čak sam našla za neke ženske. Ovo su samo po muškoj lozi gledano, dakle ne znamo što je sa ženskim, ali sam našla recimo da su bili i obrtnici, krojačka radnja, dakle uglavnom poslovni su ljudi bili tijekom cijele svoje povijesti. Na riječkom groblju Kozala je sačuvan još jedan grob te obitelji, ovoga zadnjega tiskara iz treće faze. Ovi ostali nisam ih uspjela naći. Oprostite što pitam, Izvolite. ne bih htjela monopolizirati ovaj mikrofon. Kad je krenulo opadanje kuće Karlecki, da li je to zbog konkurencije drugih tiskara koji su se uzdignuli ili koji je bio razlog? Ja mislim da je, jer prema zapisima koji postoje, oni su imali zastarjelu opremu i vrlo mali broj zaposlenih ljudi. I druge tiskare koje su se tada počele razvijati, kao što je primjerice Tarecina ili Mohovićeva, one su čak i na onoj svjetskoj izložbi dobivale nagrade za moderne tiskarske strojeve koje su počele upotrebljavati, su počele preuzimati zapravo i ova izvješća i protokolarne i službene publikacije sve više i više tiskaju. Oni opet na svim tim jezicima, jer je to društveno-politička i jezična stvarnost grada Rijeke u to doba. Dakle, drži se to razlogom njezina pada, a ja bih ipak rekla da je tu možda i demografski razlog, jer s vremenom broj članova te obitelji opada, pa od ovih prvih koji su recimo Josip je imao 9 djece. Od tih vrlo brojčanih obitelji pred kraj stoljeća 1, 2, 3 maksimalno je bilo. Moguće je da je onda i samo utrnuće obitelji dovelo do toga. Zadnji tiskar je zapravo, koliko sam uspjela vidjeti u literaturi, nakon što je u arhivu nisu sačuvani dokumenti, odnosno nismo ih još uspjeli naći, a morali bi negdje do likvidaciji tvrtke, jer je to bila tvrtka, pa ne možemo to sigurno tvrditi, ali recimo jedan od posljednjih je bio zapravo onda preselio se za poslovođu u jednu drugu riječku tiskaru. Evo, to je negdje zapravo znak toga njenoga zalaza. Službenog dokumenta nismo ga još uspjeli naći o završetku rada tiskare. Mi ga pretpostavljamo, po čemu? Po zadnjim godinama izdanja koja su dostupna. Evo, ta 1889. Postojalo je još nekoliko naznaka. Jedan je
istraživač bio i nekoliko godina duže vrijeme, ali nemamo potvrdu u izdanjima o tome. Ali evo i dalje ta priča te obitelji je vrlo zapravo zanimljiva i očito su se oni, dakle postali su, iako su se doselili tako kao stranci zapravo u grad, postali su dijelom Rijeke i cijenjenom riječkom obitelji. Vidi se u matičnim knjigama i kumstva i ko je bila kuma, kome je bio tipografus Franciscus cum, baš pišem, u njemu je bila to oznaka, Franciscus tipografus, kao je tako njegovo obilježje. Dijelom, vjerojatno su u ovoj prvoj fazi bili i plemička obitelj, ali u kasnijim onda razdobljima, vjerojatno uzrokovanim tim zapravo zalazom snage te tiskare koja je radila. Imali su i knjižare, ali su se one vremenom zatvarale, nije bila samo tiskarska. Imali su, recimo, tiskali su i novce. Riječki novac, karantani. To je bila jedna kratkotrajna epizoda i tu je čak bilo došlo i do nekakvog, jedan od Karleckih je tu nešto i ne baš po zakonu bio postupio, pa postoje nekakvi zapisi o zapravo suđenju kojem je bio izvrgnut jer je tiskao novce ne baš tako kako je to trebalo. Najprije čestitke za predavanje koje je bilo iznimno zanimljivo i koje nas vraća u povijest i nalazimo analogije i u sadašnjosti. Ono što bih htjela naglasiti je možda ovaj poziv Rijeke strancima. To je bila jedna država, to nisu bili stranci. Ja sam s farmaceutskog područja, iz tog fakulteta i znam, recimo kod nas jako važna osoba je Gustav Janaček. Janaček je bio iz Češke. On je bio raspisan natječaj, javio se Janaček i ovdje je došao. Pa i Ljudevit Gaj je bio Čeh. Znači, to je bila jedna država, ljudi su kolali. Možda je li raspisan natječaj za Rijeku, to nije ni bitno. Bitno je da je on došao kao što su došli, kao da je mogao iz nekog drugog mjesta. Ali su Česi bili napredniji u tome pa su onda i uspjevali. Eto, on je bio i obrazovan, kao što ste rekli, u Beču, a sve je to bilo jedno, i u Ljubljani. Da, točno, da, imate pravo. To je ovo stranci, govorimo iz današnje. To je monarhija bila, da. U sastavu Austro-Ugarske. Da, to je iz današnje perspektive, da. Nacionalno, ali zapravo jedna država. I zahvaljujemo krasno predavanje. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Kolegica Bojana. Hvala. Evo, pa ja sam samo htjela reći da mi je bilo vrlo, vrlo zanimljivo ovo vaše predavanje i općenito vaše istraživanje. Mislim da je to jako dobro jer se može gledati i ta žanrovska raslojenost i čitateljski ukus, recimo, u tom vremenu, i ova višejezičnost. Što se tiče te žanrovske raslojenosti, htjela bih vas pitati nešto. Spomenuli ste jedno djelo, čini mi se, o Kazinu iz 1826. ako sam dobro vidjela. Oprostite, nisam čula. O Kazinu. Je li bilo? Aha, dobro, Kazino je. Da li možete nešto više o tome reći? Je li to poznajete samo kao naslov ili je sačuvana knjiga i o kojem je Kazinu riječ? Jer u literaturi stoji da je prvi kazino u Hrvatskoj zapravo osnovan tek koncem 19. stoljeća u Opatiji. Pa mi je ovo vrlo zanimljivo, ovo mi je novi podatak. Da, ali ovdje se ne radi o kazinu igračkoga tipa. Ovdje se radi, dakle, o zapravo klubovima u kojima su se okupljali ljudi određenih interesa, kao što je recimo Hrvati su za to imali narodnu čitaonicu, a ovdje smo imali alpinističko društvo, kazino, prirodoslovnog društva. To su zapravo bili klubovi u kojima su se okupljali ljudi određenih interesa. Evo, nisu to bila kazina igračkoga tipa. Dobro, ali sačuvani su pravilnici. Dakle, to izdanje za koje pitate, to je zapravo pravilnik o radu, to su udruženja bila, pravilnik o radu toga kazina. Evo, te javne, udruge, ustanove jedne, evo, o tom se radi. Dobro, hvala vam.
Hvala vam lijepa.